U postocima gledano broj posjetitelja Dubrovačkih zidina povećao se za 7,5% u odnosu na broj od 1.250.000 prodanih karata u 2017. godini. Dobra posjećenost očekuje se i ove godine koja je započela s promjenama. Već od nove godine nove su cijene, sa 150 kuna krenulo se, cijena je 200 kuna. Pa eto, mislili smo da malo smanjimo porast, mi već 5-6 godina imamo godišnji porast u 100.000 i ovo nas već pomalo i zabrinjava s obzirom na gužve i svišto što se pojavljuje, pa smo eto i s cijenama htjeli proba zaustaviti taj stampedo na zidine. Povećanjem broja posjetitelja može nastati neznatna šteta koju Društvo prijatelja Dubrovačke starine redovito sanira, kao što je zamjena izlizanih skalina. No, povećanje broja nosi i druge posljedice. Taj broj smanjuje doživljaj. Imate jednu gužvu, idete, mi smo uveli jedan smjer, nemate opuštenost, jeli, i po onim vrućinama i svime, da bi zidine bile sigurne zbog tolikog broja, mi smo uveli razne ograničenja, mreže, zaštite, i to nije to više onaj nekadašnji doživljaj, ali još uvijek to nije velika šteta. Tendencija društva je da se broj posjetitelja raspodijeli tijekom cijele godine, što se polako i ostvaruje u zimskim mjesecima. Prosinac ove godine je, prošle godine je bilo rekord, prvi put se prešlo 10.000, bilo je 11, ove godine je to oko 13.000 posjetilaca, to više nije ni simbolično kao nekad kad bi bila oko 1.000 posjetilaca u prosincu. Važno je napomenuti kako Društvo prijatelja Dubrovačke starine sa ostvarenim prihodima planira povećanu obnovu spomenika. Bez obzira što gradu ide 60%, nama 40%, u tih 40% su i svi troškovi, ostaje nam nekih 25% od zarade. Još uvijek je to, zahvaljujući porastu broja posjeta ove godine i cijeni, ostaje na onoj staroj razini i mi možemo obnavljati spomenike doslovno i više nego što možemo obnoviti s obzirom na građevinsku operativu, na projektante i sve ostalo, restauratore i tako. Predsjednik društva dodao je kako su stonske zidine također imale rekordnu posjećenost, te kako je za tu znamenitost bilo prodano 56.000 ulaznica.